Pozdravljam vas još jednom u 55 minuta kod Željke Markić. Možda sam vam dosadna, ali opet ću vas podsjetiti. Ako želite primati obavijesti o razgovorima koje objavljujemo, kliknite na pretplati, tako ćete biti uvijek informirani kad je nešto novo na mom YouTube kanalu. Isto tako vas pozivam, ako vam se sviđa ovo što radimo, da kliknete na prst gore, dakle da ste zadovoljni, to je svima nama poticaj da radimo dalje. Moja današnja gošća je jedna jako zanimljiva mlada žena koja je svoj veliki dio svog života posvećuje zalaganju za one koji se ne mogu založiti sami za sebe, to su nerođena djeca, ali isto tako intenzivnim, pragmatičnim, konkretnim pomaganjem ženama, trudnicama koje su različitim vrstama poteškoća. Ona sama je povjesničarka, završila je povijest i pedagogiju, gospođa Petra Milković. Petra, puno ti hvala da si našla vremena i evo da si došla. Hvala na pozivu. Da, to smo, sve smo u stvari dogovarali i slagale prema tvom Šimunu. Naravno, da, s obzirom da Šimun 2,5 godine, pa onda malo, on je ovako prioritet. Pa da, ali super, evo, jako mi drago da smo se uspjele dogovoriti. Ti, nas dvije se poznajemo gotovo 10 godina, i fascinira me kako si korak po korak se usmjeravala sve više prema tome da radiš ovaj društveno koristan posao, dakle brinući se za nerođenu djecu i žene, i kako ste uspjeli razviti tolike aktivnosti koje mijenjaju hrvatsko društvo prema naprijed. Da, baš prije dolaska u emisiju sam si razmišljala o tome koliko dugo se znamo. Tako da puno toga se u tih 10 godina naravno i promijenilo, i Udruga Hrvatska za život, čija sam dopredsjednica, je zaista napredovala u razvitku različitih programa, projekata, kako bi zapravo taj glavni cilj, pobjeda kulture života, se zaista dogodila u Hrvatskoj. Da, i taj u stvari konkretno djelovanje na stalnom informiranju ljudi i preuzimanju osobne odgovornosti za ono što, za to kako izgleda naše društvo, kako izgleda Hrvatska. Da, točno tako, s obzirom da se nalazimo, tj. Imamo inicijativu 40 dana za život koja djeluje pod udrugom u 35 gradova u Hrvatskoj. To je zaista velik broj volontera, velik broj ljudi koji su se uključili dati dio sebe za to da promijene lice Hrvatske i da promijene svijest i srca ljudi po pitanju nerođenog života. I kad god, u stvari, na neki način uvijek mi iz početka to, sad smo radili na organizaciji Hodva, pa sam bila u Osijeku, u Slavonskom Brodu, evo sad radimo 2 grada ove godine nova, ali onda uvijek kad se susretnem sa volonterima, po prvi puta ljudima, i ono kad razgovaramo o tome što treba napraviti. U konačnici, da, jedna stvar je da ljudi razumiju znanstvene činjenice, da razumiju da je to doista čovjek, da je to biće ljudsko koje treba zaštitu. Ali u konačnici je potrebna promjena zbilja srca. Da ti tog čovjeka, to dijete zavoliš, da si spreman za njega napraviti što god je potrebno da bi štitio njegov život. Točno tako, to smo primijetili kroz ovih sad, znači 7, to je 108 godinu kako djeluje udruga, da neke stvari ne možemo nikako promijeniti, i zbog toga je zapravo inicijativa i nastala izvorno u SAD-u, da nismo mogli nikako promijeniti, nego samo tom usrednom molitvom, ustrajnošću i radom da se promijeni ta svijest i srca ljudi. Tako da vjerujem, evo, da će se i u Hrvatskoj to dogoditi. Pa da, jer u principu ta ljubav mijenja. Ljubav je ta koja mijenja. Ljubav da. Mijenja i ti čak i kad racionalno razumiješ da je to dijete, ali u konačnici ono, evo sad krenuli smo razgovor o Šimunu. Jel? Mislim, Šimun, i meni često kad mi kažu da im je ljudi nešto, mi je teško. Ja velim, pa gledaj, teško se ustati po noći za svoje vlastito dijete kad te 3 puta po noći budi. Ali ustaješ zato jer ga voliš i zato jer razumiješ smisao toga da se ti si za njega odgovoran i trebaš se ustati da se za njega pobrineš. Ta oba dva elementa su potrebna, i ljubav i razumijevanje njegovih prava i odnosno smisla onoga što radimo. Točno to, da. I srce i razum. Znači, i to se vidi kroz zapravo ovo što radimo i u udruzi, znači te znanstvene činjenice, taj konstantni rad koji da osvijestimo ljude da je to zaista život, ali ne samo vezano za nerođeno dijete. Kroz udrugu radimo jako velik broj programa, a i onda naravno ne samo taj razumski dio, nego ljubav. Evo, baš mi je nedavno jedna naša majka posvjedočila, poslala mi je poruku pa rekla kako se često sjeti tog našeg prvog susreta kad sam ju ja nasred Trga bana Jelačića zagrlila totalno nepoznatu osobu, i kako je njoj to sada
znak i tad joj je zapravo bio znak da nju netko zaista ljubi zbog toga što ona jest žena, majka, već je bila majka, i da netko ljubi to njezino dijete, da ju neće ostaviti samu. Pa da, i da želi suosjećati, da želimo biti tu za te ljude, da za te žene osobito, za te žene osobito. I mislim, 40 dana, kad razgovaramo o 40 dana za život, dakle koji ste ti i Ante u principu donijeli u Hrvatsku i pokrenuli ovdje, 40 dana za život je upravo napravite jedan zaokret u odnosu prema ženi. Dakle, da odnos bude, da odnos bude pun podrške, a ne osude. I to je autentičan pristup. Ja mislim, to je pristup koji omogućuje promjenu. Da, istina. Znači, inicijativa 40 dana za život ima ta tri osnovna stupa. Prvo je molitva i post, gdje mi zaista kroz svih 365 dana u godini, a ne samo ta dva puta po 40, molimo, postimo na nakanu da se spasi svako nerođeno dijete. Drugi taj stup je miroljubivo bdjenje, i to je ono što mi najviše možda se vidi na van. Znači, dva put godišnje po 40 dana u proljeće i na jesen se stoji na mjestima bdjenja. To su domovi zdravlja, bolnice. Izvan Hrvatske su to klinike baš za pobačaje, ali kod nas ih evo nemamo. Hvala Bogu, nemamo specijalizirane ustanove za prekid života djece. Da. Tako da evo, u svakom slučaju onda po dva puta godišnje smo tamo, ali zašto smo tamo? Kao zadnji znak nade tim majkama da mogu dobiti pomoć, da nisu same. Evo, naš da se tim, mogu predomisliti. Da se mogu predomisliti, da naš tim za trudnice se zove Nisi sama, i te dvije riječi su nam spasile jako puno života, jer mame često jesu same ili prisiljene zbog bilo kojih razloga. Po statistikama to je najčešće financijski dio. Međutim, evo, nama mame dolaze iz razno raznih razloga. Dolaze nam i mame i majke i očevi zajedno, ali evo, imamo stvarno puno različitih slučajeva i nismo samo tamo kao zadnji znak nade, nego kao i prvi znak ljubavi onim majkama koje su napravile pobačaj, da znaju da mogu dobiti pomoć. Provodimo dva programa kroz udrugu. Jedan je Oprostom oslobođene. To su vježbe, duhovne vježbe za majke koje su ranjene ranama izabranog pobačaja, ali i spontanog, jer žene koje su imale spontan isto izgubile su svoje dijete. I imamo program za muškarce, to nam je novo pokrenuto prošle godine, Iseljenje očeva srca, jer nam se jako puno očeva javi: a što je sa mnom? Ja nisam imao pravo nisam mogao utjecati, izgubio sam svoje dijete. Zaštititi svoje dijete, a to je njegova očeva uloga, zaštititi svoju suprugu, ženu i to nerođeno dijete. Taj program je isto za očeve koji nose ranu pobača, izabranog ili spontanog. Ali ovo što si rekla, u stvari u ovoj, rekla bi, mainstream, dakle uglavnom strujaškim medijima, i taj jedan pogled koji se stalno nameće kao briga, feminizam, kao radikalne feministe stalno pričaju o ženi, i u stvari, a cijelo vrijeme drže ruku preko usta onim ženama koje izražavaju žalost i tugu i žaljenje što su pobacile svoje dijete. Mene sad tako, bio je prošli tjedan hod za život u Kanadi i vidjela sam fotografiju, ono, toliko žena je stajalo s natpisom. Ti vidiš, to su žene u dobi od srednje dobi do starijih žena, starica je jedna bila, i drže natpis na kojem piše: ja žalim što sam pobacila svoje dijete. I to je nevjerojatno da u društvu gdje se sve svodi na kao što želi pojedinac, ali evo, ove žene se ne želi čuti što one imaju za reći. Da ona ima reći: čekaj, mene to muči, meni je to teško. I ne mora biti vjernica, ne mora biti, ali sad osjećam, cijeli život nosim taj teret. Da, točno to. Mi smo primijetili zapravo, to jeste vidjeli, da nigdje ne postoji taj postabortivni sindrom, se nigdje ne zove tako. Tako je, nego da. Je to skup, te žene dolaze ili imaju depresiju ili teskobu, anksioznost, suicidalne misli, svašta nešto, ali to se ne stavlja u našoj nikakvoj literaturi medicinskoj pod jedan skup, a trebalo bi. Jer naravno, to sve jest postavotivni sindrom. Da, i povezano. I u konačnici, kada, ako se toj ženi osigurava psihoterapija, pa čekaj, pa da idemo razgovarati oko toga kad su ti krenule depresije, zbog čega si iznenada tužna, u koje doba godine si tužna, da li to ima veze sa dobom godine kad si ti imala, kad si se odlučila na pobačaj. Jel? I meni je sad nedavno jedna, mi se javila gospođa na ulici. Ona, to je nevjerojatno, meni toliko me to, ona svaki puta dirne. Ona ima sada 67 godina. Ona sad zna dob svog djeteta, koliko bi imalo sad godina. Ona zna
ona meni govori o tome gdje bi bilo u odnosu na njenog sina i kćer. Mislim, ono, i ti živiš cijeli život s tim u društvu koje ti stalno govori nema veze. Pa ne, ima veze. Ima veze. Imamo jednu moliteljicu ustrajnu i ona je svjedočila u našem dokumentarnom filmu 40 dana koja je nama, kad smo pokrenuli inicijativu u Križevcima, odmah drugi dan došla i rekla da 50 godina ona nosi ranu pobačaja i da svaki put, a svaki dan joj ostane malo hrane, ona se svaki dan sjeti da ona bi imala s čim prehraniti to dijete, da je tada mislila da nije, neće ima s čime. I svaki dan 50 godina. Zamislite koliko je to rana, kolika je to bol, kolika je to tuga i kako to utječe ne samo na nju, nego i na cijelu njezinu obitelj, naravno i muž je vjerojatno tužan. Mislim, pa da, koliko to, odnos znači, između muža i žene to može poremetiti. Ali s druge strane, kada govorimo o tom, o tim svim problemima koje žene imaju nakon pobačaja, koji jedan dio žena, dobar dio žena osjeća, a nema dozvolu ih često uopće izraziti. Jel? S druge strane, kad govorimo o tome, ovom osjećaju da si pod pritiskom, ovo što je ova gospođa rekla, pa ja bi ju mogla prehraniti. Tu isto ova istraživanja koja pokazuju da tih 75% žena koje su imale pobačaj ti govore da su bile pod pritiskom. To je toliko zastrašujuće. Je, zaista nama dolaze žene koje su ili budu izbačene iz kuće, ili ih prisiljava partner, ili su same pod pritiskom, nemaju za stanarinu, za režije, boj za se da će posao izgubiti. Da, posao izgubiti. Znači, jako veliki spektar razloga, a zapravo se sve svede pod to da se boje da će ostati same, da neće moći prehraniti svoje dijete i to je tužno i žalosno da u jednoj uređenoj državi koju težimo biti. Boga, to je se bojiš da nećeš moći osigurati osnovne stvari za svoje dijete. Da, da, ali, takav strah. Ali isto vremeno tu se sad pokazuje naša društvena odgovornost i u smislu ovih sudjelovanja u javnosti, da te žene razumiju i da im se pomogne, razbiti tu tjeskobu koju mi svi poznajemo, takva stanja kad nam se sve oko nas zatvori, naravno, izgleda, i samo vidimo problem. I imamo iskustvo da kad nam neko dođe i samo odškrine malo, no i da vam put vidiš pa taj problem. Ono, ujutro kad se ustaneš i kad ga pogledaš, pa čekaj, pa nije to tako strašno, jel? Pa istina, da, pa baš evo naša Dijana Brozović koja vodi taj tim za trudnice, ona zapravo svaki put kad dođe mama na razgovor ili majka i otac, prvo njih pusti da kažu čemu je problem. Jer zapravo oni kad izgovore to na glas, možemo im i ponuditi na kraju krajeva rješenje. Konkretno pomoć, tako da evo trenutno imamo oko 50 obitelji u Hrvatskoj za koju konkretno brinemo. Udruga, evo kroz udrugu je spašeno preko 100 života, ali evo ovih 50-ak obitelji trenutno u potrebi i to su različite pomoći. Nekima je dovoljno da s njima razgovaramo redovito, nekima je dovoljno da im damo možda bon za hranu, za dućan ili nešto, nekima pomažemo stanarinom, režijom, pronalaskom posla, školovanjem. Da premoste to teže razdoblje i da onda ponovno profunkcioniraju. Tako i u principu kad bi da postoji mehanizam unutar sustava socijalne skrbi i da postoji angažman države oko toga da pomogne u takvim situacijama, jedan dio tih stvari bi bile rješavane rutinski, a ne da sada moramo mi unutar civilnog društva stvarati paralelni sustav. Ja? Pa da, mislim, lijepo je što se i mi možemo pobrinuti, ali da, bilo bi super da se to nekako, da zapravo majke nema uopće taj strah, da ona kad pogleda taj test za trudnoću da to bude wow, ono, pozitivan test, znači plusić je, ja sam trudna, ja sam već majka, to je isto važno, ona je već majka u tom trenutku kad je saznala i prije toga, znači da je majka i to su jako lijepe stvari i bilo bi super kad bi neko došao čestitam ti na tvojoj trudnoći, a ne taj cijeli pritisak, ne smiješ, moraš pobaciti, nećeš moći. Zašto nećeš moći? Majci se na taj način pokazuje da je nesposobna. A zašto nije nesposobna? Ma naravno, pa to je baš je naša ova koordinatorica za Hod za život u Osijeku, Lidija Blagojević, baš je jednom je to rekla, veli, samo da kad žena ostane trudna, želi čuti samo čestitam. Bravo, divno. Jedino to želiš čuti. Kakve god su okolnosti, to je ono što ti od ljudi oko tebe treba. Da ti onda možeš dalje graditi taj svoj odnos sa svojim djetetom. To ohrabrenje i to da znaju da nisu sami i da će im se evo pomoći. Tako. Reci mi, ti si imaš tu na Haljini, evo spomenuli smo znanstvene činjenice, evo daj reci našim gledateljima što je to. Evo ovo su nožice, to je zapravo međunarodni
pro-life znak, simbol, za simbol borbe za život, i to su nožice djeteta od 10 tjedana, od začeća. Od začeća, da. Da. Da, formirane, prekrasne. Prekrasne, da. Da. Tako da, evo, mi imamo često, sad nisam ponijela, nosimo onu malu bebu Pero. Da. Beba Pero isto od 12 tjedana. Mi ga zovemo Pero. Da, ovaj, pa da. I on uglavnom savršeno sve, formiran. Savršeno sve. Da. Baš mi je drago, žao da ga nisam ja donijela ovaj u studio, ali dakle, u stvari ta kombinacija znanstvenih činjenica, dokaza, evo meni baš isto su mi rekla, javila mi se jedna gospođa koja sudjeluje sad u organizaciji hoda u Slavonskom Brodu, koji je sad u subotu 22. po prvi puta, i ona kaže, ja sam, kad sam te fotografije vidim, te djece nerođene, fotografije, dakle to je, nije naša ideja, mašta, to je, da, mašta, to je fotografija ili ultrazvučna snimka. Ona kaže, ja se pitam kako netko može negirati. Kako netko može negirati? Ja? Evo baš sad spomenut ćemo kasnije tu evo, konferenciju koju smo rekli na početku da ćemo najaviti, ali jedna od gošća je Ruth Rollins, koja je iz Londona, i ona je baš u svoje predavanje stavila zapravo kako oni pokazuju te snimke ljudima i koliko te snimke znaju, znači, promijeniti, znači, snimka djeteta. Pa evo, na kraju krajeva naša jedna mama je rekla kad je došla na ultrazvuk, kada je čula otkucaj srca, da je onda kao, pa ne mogu ja to. Tako. Znači, srce mu, toj bebici kuca, koja je sada evo djevojčica već od 4 godine, kao i mom sinu prije toga. Kao, ne mogu, znači, ne mogu ih odijeliti, jednako najveći, su vrijedni. Najveći doista broj ljudi, ako im se oko njih, ako ih se ohrabri i ako im se pokaže snimka djeteta, zato u ovim zakonskim prijedlozima koji se stalno daju u Hrvatskoj, pokazati, uvesti obavezno, dakle to je nekav minimalni korak, prvi korak, da svaka žena treba pogledati ultrazvučnu snimku, čuti otkucaj srca koja traži pobačaj i razmisliti neko vrijeme, određeni dva dana barem, o tome. Da dobiješ to, da, ok, ej, ovo je snimka tvoje bebe, ovo su otkuca iz srca tvog djeteta. Ono. Da, zapravo to pravo na informaciju, tako što je, stalno govorimo, zapravo tako će pokazati, jer onda trebamo dati potpunu informaciju. Znači, tako moramo je dati potpunu informaciju da je to živo dijete, da se njemu srce kuca od 18. dana. Da osjeća bol, da osjeća vrijeme bol, pobača, da, pa čovječe. Pa, i takve stvari, pa da, da. I onda da vidimo, i druga stvar, da ako da je to dijete za nas kao društvo vrijednost, i da ćemo ti mi kao društvo pomoć da podigneš još jednog čovjeka. Mislim, ono, to su te, ali htjela bih malo da nam kažeš o tom 40 dana za život u tom dijelu molitvenom, dakle bdjenja, stanja pred crkvama, molitve. Kako to je najčešće napadano, u stvari, napadaju to zagovaratelji pobačaja kao pritisak, okay, na žene, na one koji ulaze u bolnicama. Ja sam, na primjer, upoznala liječnika, ginekologa koji je, zahvaljujući toj inicijativi vašoj, prestao raditi pobačaje. Pa da, znači nije to pritisak, to je ono što sam govorila o miroljubivom bdjenju. Miroljubivo bdjenje je tu da te žene, znači mi stojimo miroljubivo, zato se tako i zove, bez ikakvih, znači, nasrtaja, vučenja za rukav ili što nam, žele, što nam se želi implicirati. Da. Znači da žene znaju da se imaju kome obratiti. I to nam se dogodilo, nama se jedna, ne samo jednom, više puta, ali evo jedna majka baš je i u tom istom tom dokumentarnom filmu posvjedočila kako jedna jedina žena stajala ispred bolnice gdje ona došla na pobačaj, i ona je, aha, dobro, kako mi vi možete pomoći? Znači, prišla je moliteljica to jedno jedinoj ženi, i vidjeli smo da je nekako ženama i lakše, majkama, kada nas je dvoje, troje, jedno, i to najčešće tako i bude. Da ljudi budu tamo, da su svjedočanstvo zapravo. Ja sam tu, ja ću ti da, pomoći. Pomoći, točno tako, da. Naravno, ovaj vjerski aspekt zapravo inicijativa je ekumenska, kršćanska inicijativa, i ta molitva i post je tu zato što i u Svetom pismu piše da se neke stvari demoni mogu samo izgoniti molitvom i postom, i zato mi usrdno molimo i postimo i vjerujemo. Iskreno, imamo puno svjedočanstava gdje mi više ništa po ljudski nismo mogli, a molitva je spasila život. Imamo te takozvane noćne straže, pa kad čujemo da neka mama želi pobaciti cijelu noć, svakih pola sata se druga skupina ljudi budi kako bi molila usreno, i takve molitve su zaista spasile život. Ali osim tog vjerskog dijela, nama se mogu pridružiti naravno i ljudi koji nisu vjernici. Mogu doći stajati, zato
to je bdijenje, nije miroljubiva molitva, nego tako, miroljubivo bdijenje, gdje oni mogu samo stati, držati natpis, šutiti u šutnji, znači biti tamo to svjedočanstvo da će pomoći toj majci ili ocu koji su u potrebi. Ali i u konačnici, da se vratimo ovom liječniku koji prestao raditi, ja sam ga upoznala na jednom, zvali su me u Split držati jedno predavanje i onda sam njega tamo upoznala, ali evo, to je samo po sebi pokazuje da ti imaš liječnika, čovjeka koji je završio medicinu, koji je specijalizirao ginekologiju, koji kaže, kojim ste vi dali poticaj da on zauzme jedan pošten stav, jedan stav zaštite života do kraja. Da, on je već evo, imao taj jedan proces u kojem je naravno razmišljao o tome da uloži priziv savjesti i samo ta inicijativa i bivanje toga ispred njegove bolnice mu je dalo još hrabrosti dodatno da onda to sasjeće, tako da evo taj liječnik će biti evo gosti na ovoj godišnjoj međunarodnoj konferenciji i on javno svjedoči i mogli smo pročitati u puno i naših medija on je iz bolnice u Šibeniku, ali to me opet sad vraća na taj kako se stalno predstavlja, ali jedan dio tih medija koji u stvari aktivno, aktivistički zagovara pobačaj, reklamira pobačaj, tvrdi nam da je to super rješenje. Ali s druge strane i stalno prikazuju da je stajanje pred bolnicom i molitva pred bolnicom pritisak. A u stvari mi vidimo da je suprotno, da ona omogućuje čovjeku da ne radi pod pritiskom ono što ne želi. Da. Točno tako. Da, micanje pritiska. Da ga ohrabri. Da ga ohrabriš, ok. Pa nikog ne možeš natjerati da ne napravi pobačaj. Ali možeš, ali dakle svi oni koji su odustali su u stvari dobili priliku hrabrost. Slobodno odabrati. Da. Hrabrost. Ok, evo čovječe, odluči sada. Da, u slobodi sa pravim informacijama, sa potpunim informacijama, da znaju da nisu sami, ono što sam već rekla, i potpuno slobodno onda odabrati što će učiniti. Nema pritiska, ali tu smo za njih. Važno nam je da znaju i mislimo da je to jedna naša odgovornost, da ljudi moraju znati da postoji netko za njih. Nemoguće je da su sami u cijeloj državi, domovini i svijetu, da nikog nema ko bi stao i podržao. Ali to je ono, sjećam se, o tome smo bili i razgovarali vezano za referendum o braku. U stvari, koliko ta jedna vanjska mašinerija te stalno uvjerava da si ti sam. Jedino, evo, sad ti i ja smo pro life, niko drugi, mi jedine se za... Onda na kraju kada otvoriš prostor i kad organiziraš ljudima dadeš mogućnost da sudjeluju, onda na jedan put vidiš, to su milijuni ljudi koji isto misle, a koje stalno prisiljavaju kao da stalno im šalju poruku nema vas. Da. Nama kad bude teško ili kad ono kad traje kampanja i to je ipak 40 dana non stop si ti zahtjevan. Zahtjevno i po kiši i po snijegu i po evo prije dvije korizme je bilo onih minus 17, mi smo svejedno stajali tamo, imamo, najbolje su nam te fotke ispred bolnice u tom velikom snijegu, tim mečava. Međutim, onda kad nam bude teško, kažemo i svojim voditeljima iz drugih gradova, znači imamo 35 gradova u Hrvatskoj, ali vi niste sami, evo samo u zadnjoj kampanji 567 svjetskih gradova, znači svih skupa su isto vrijeme molili na iste nakane, znači i bdjeli ispred bolnica, na kraju krajeva tamo gdje se pokrenula inicijativa 40 dana za život u College Station Texasu, u SAD-u, ta klinika više ne postoji. Tako je, to je bila klinika za pobačaj koja je sada centar 40 dana za život. Da, ona se zatvorila, tamo radila Abby Johnson, puno nas sad ipak u Hrvatskoj više znamo za nju, zbog njezine knjige Neplanirano i zbog filma koji je snimljen po knjizi i u tom filmu se zapravo vide i osnivači inicijative i kažem evo ta klinika više ne postoji i ta klinika je sada središte inicijative 40 dana za život za cijeli svijet. Ali ne samo ta klinika, preko 100 je već zatvoreno zbog te ustrajne molitve, bdjenja i ohrabrenja ljudi i radnika koji su izašli. I sad kad govorimo iz ove pozicije, dakle ovo što si rekla, ekumenske inicijative, dakle u slobodnom društvu, što bi trebao biti u konačnici javni angažman vjernika? Dakle, jedan dio ljudi, veliki dio ljudi u našem društvu su vjernici. Što bi trebao biti angažman vjernika nego da posvjedoči svoju vjeru na način da kaže, pa da, ja se molim Bogu za tebe i za tvoj... Kako bi vjernik drugačije mogao vjerničku dimenziju pokazati? Ok, ti si pedagoginja, ti možeš raditi unutar svoga, ja mogu kao liječnica raditi unutar svoga, ali zašto ne bi čovjek i kroz molitvu pokazao, evo ja svoje vrijeme dajem moleći Boga za tebe, je li? To je dio demokracije. Naravno, i možemo i puno to i znači mamama da znaju. Kako i vidimo ne? I kroz kasnije razgovore da, znači mi ne pitamo njih na prvom razgovoru koje su vjeroispovijesti, naravno.
niti ih takve neke stvari uopće pitamo, ali vidimo kasnije da one vide tu jednu autentičnost i da i majke i očevi onda nekako ipak se okrenu i dublje možda i u vjeru i sve bez ikakvih pritisaka, ako žele. Znači, ali vide to svjedočanstvo, autentično svjedočanstvo. Evo, u Hrvatskoj smo većinom katolici, s obzirom da je takav i raspored. Da se skoro 90% ljudi deklarira katolicima. Ali one vide tu jednu autentičnost nas kao vjernika i žele, evo kasnije, mnoge od njih imali smo prekrasnih situacija gdje su i krstile djecu, gdje su krstile stariju djecu koju su imale prije, pa možda nisu bili kršteni ili nešto, koje su željele. Evo, nedavno jedna majka koja je primila sve sakramente, koja nije imala ni jedan, ona je poželjala sama i rekla da bi htjela primiti sakrament, jer vidi taj mir u nama, vidi, evo, znam da me pitala, s obzirom da smo suprug i ja izgubili, ali evo, naše bebe su se rodile za nebo, dvoje djece, pa me pitala otkud taj mir, pa evo, mi smo ga našli u tome, mi smo ga našli u našoj obitelji, naravno, ali evo, u toj ustrajnoj molitvi, u podržavanju jedan drugog. Ti supruga, evo, kad si sad to već spomenula, rekli smo, imate Šimona od 2,5 godine, ti si dvije bebe si izgubila. Da, dvije bebe u 6. mjesecu trudnoće i Pavao, on je bio druga beba, on je prestalo moje srce kucati, i Zita, koja je nakon njega, s njom smo evo bili trudni, ali isto u 6. mjesecu trudnoće je prestalo kucati. Jako teško dijete izgubiti tako kasno, da. Nakon što se već i riče i osjetiš ga i ono, ne samo da ti znadeš sve kako izgleda unutra, ali sigurno ti to daje dodatni uvid u kako možeš pomagati, kako kroz vaše projekte možete pomagati ženama. Ja sam isto uvijek doživljavala kako, ja evo, hvala Bogu, nisam imala takvo iskustvo da sam izgubila dijete kroz spontani pobačaj, ali imam nekoliko bliskih prijateljica i uvijek na neki način me iznenadilo kako, kako jedan dio ljudi ne razumije da je to doista gubitak djeteta i da žena prolazi kroz fazu tog tugovanja. Naravno, da. Za svojim djetetom. Da, jer mi zapravo, pogotovo kad je to neka rana trudnoća, mi ne vidimo tu bebu, ta beba nema svoje grobno mjesto, ne vidi ju ni mama. Ljudi nemaju taj dojam da je ta majka uopće bila majka. Drugi ni ne znaju. Da, ni ne znaju što se dogodilo. Mi jesmo, evo, s obzirom da su obje bebe umrle u 6. mjesecu trudnoće, moraju ići prirodan porod i sve, ali ono što jesmo blagoslovljeni, da smo mi njih mogli vidjeti, da smo ih mogli držati u svojim rukama, sve ono što jednom sam i svjedočila javno, imaju svoje rukice, nožice, oči, sve je savršeno. Da si se mogla oprostiti. Oprostiti, da, ali evo, to mi je važno isto i za to svjedočanstvo. Nažalost, u Hrvatskoj se, hvala Bogu, tako pobačaju, tako kasnim terminima ne mogu napraviti, ali u nekim zemljama se mogu sve do poroda. Do poroda se može prekinuti život. Da, i sad ono što su evo najnovije razgovarali je taj postporođajni abortus do prve godine djeteta. To su strahote, stravične stvari. Da, koja je eugenika, koji odnos prema ljudskom biću. A mi smo evo držali tu našu djecu, vidjeli ih, mislim, na kraju krajeva vidimo svaki dan kako se naš Šimun razvija, kako je sve veći i stariji, i on je čovjek bez obzira što ima 2,5 godine. Naravno, što te treba, stalno te treba i ne može ništa bez tebe. Jer kažu, joj, pa kao to dijete treba mamu, pa meni Šimun treba i sad mamu. Naravno. Znači, ja ga nisam mogla sad ostaviti sama domog doma. Morala se sve organizirati. Znači, on uvijek treba mamu. Mislim, ja trebam svoju mamu, ako ćemo o tome pričati. Tako da, evo, mi smo se mogli od njih oprostiti, mogli smo organizirati sprovod. Sad je to na jednoj puno, ne znam kako je bilo prije, ali mislim da je sada to malo se isto i pomaknulo. Odnos u bolnici. Odmah je, nakon što se to nama dogodilo, kad su me iz rađone prebacili na odjel, onda su nas došli pitati želimo li pokopati djecu. Mi smo naravno rekli da želimo i oni su sve papire smo ispunili, sve bez ikakvih problema. Ono što je jako važno i zbog tog samog odnosa prema tom nerođenom djetetu i kad žene izgube to dijete, su ove naše grobnice za nerođenu djecu koju je osnovala udruga Betlehem. Ja kažem naše, ali jer one su za sve ljude, znači za svaku majku i oca koji izgube dijete i u ranijoj trudnoći, znači 5
6. 10. bilo koji tjedan, mogu se javiti njima ukoliko nemaju mogućnost za pokopati svoje dijete. Oni se mogu javiti u udruzi Betlehem i oni će organizirati sprovod i pomoći oko te papirologije da se dijete dostojanstveno sahrani, da ne završi u kanalizaciji ili negdje ili u biološkom otpadu. To majčinstvo u stvari, kad ti kažeš da za nerođeno dijete, sigurno tu se brinemo za nerođeno, ali tu se toliko brinemo za majku, za ženu, da ona ima pravo izraziti tu svoju tugu, da si ima pravo uzeti vrijeme i reći, gle, izgubila sam dijete, radovala sam mu se, znala sam kako se zove i onda je došlo do spontanog pobjeda. To nije bez veze nešto s čim ja trebam se ponašati kao da se ništa nije dogodilo. Da. A kao da dobivaš tu poruku kao ništa se nije dogodilo. Pa ne, dogodilo da. Se. Da, dogodilo s obzirom da smo mi, evo kažem tako kasno, onda se ljudi malo drugačije... Lakše se identificiraju. Da, razumijem, ali, naravno. Ali to je onako kad kažemo imamo troje djece, onda ljudi gledaju, aha, kako? Troje imate Šimuna, da. Imamo Šimuna oko sebe, pa ali mi imamo troje djece. Pa imate mi smo tri put tako roditelji. Tako i ovaj, evo, tako nadamo se, ako Bog da, da će biti još djece i evo, vjerujemo da, da hoće. Ovo što smo htjeli razgovarati u smislu tog stalnog educiranja ljudi, dijeljenja iskustva iz drugih zemalja i međusobnog u konačnici ohrabrivanja, ova konferencija. Pa daj nam sad reci, konferencija se ovaj tjedan događa, pa da evo malo najavimo to. Međunarodnu konferenciju smo prvi put pokrenuli 2018. godine, jer evo kao što smo pričali na samom početku, ja sam zapravo na jednoj konferenciji izvan Hrvatske prvi put čula za inicijativu 40 dana za život i to mi je ono jako zažarilo srce od svih tih mogućih stvari koje sam tamo čula, to je bilo to što u čemu si sam se našla. Si ti prepoznala da ćeš ti sebe. I u tome sam se zaista našla, evo već sam tu 8 godina i zaista gorim i dalje. I onda smo nekako te 2018. kad smo pokrenuli, razgovarali smo mi prije o tome, tu su se pokazali uvjeti, ajmo pokrenuti konferenciju da te ljude izvana koji naši, evo Hrvati koji ne mogu možda si ili platiti ili otići ili možda nisu ni čuli, ajmo mi njih dovesti u Hrvatsku, ajmo ne samo naravno svjetske stručnjake, nego i hrvatske okupiti na jednom mjestu i da naši ljudi iz Hrvatske, ali i gosti izvana koji žele mogu doći u Hrvatsku sudjelovati na jednoj takvoj konferenciji. I već te 2018. kada je bila konferencija uživo, da i vi ste, to jest ste bila na toj konferenciji je bilo dosta ljudi, jedno 150, ali ne samo iz Hrvatske, što je nas zapravo iznenadilo da već tu prvu godinu se prepoznalo inicijativu, to jest udrugu Hrvatska za život, kao evo oni organiziraju jednu dobru konferenciju. Da, da. I onda su nam došli gosti iz Indije, iz Afrike, malo suda iz Slovačke, jedna gošća koja svake godine dolazi i dalje. Nakon te 2018. druga konferencija se sljedeće godine održala isto u Zagrebu i onda se dogodila evo prošle godine korona, lockdown i morali smo otkazati treću konferenciju. Međutim, da ne gubimo tu još jednu godinu, odlučili smo te govornike koji su bili u planu za prošlu godinu ove godine okupiti online. Super. Tako da će se evo konferencija održati od 21.5. To je koji dan? To je petak. Petak, dobro. Od 16 sati do 23. svibnja. Ono što je specifično i posebno, vidjeli jesmo to ovako vani na konferencijama, ne znam još je li bilo u Hrvatskoj, ona neće biti uživo. Što zapravo omogućava ljudima da ok, sjeću se u svoj dnevni boravak, u svoju fotelju, onda kad ja mogu. Znači na preko stranice, web stranice mkzivod, dakle biraj, se ljudi prijave, ostaje ime, prezime i mail, to je najjednostavnije. Dobre. I dobit će taj potvrni mail u kojem je objašnjeno, evo ove godine smo dali jednu simboličnu kotizaciju, to je donaciju jer nije uživo, pa bit će ovako simbolično, te donacije nam dalje inače služe za rad udruge. Naravno. I brigu o majkama i svemu što radimo. I nakon uplate donacije dobit će svoje individualno, znači svoju lozinku i moći će ući na tu stranicu. Na toj stranici će imati predavanja, palit će se predavanja kako ko hoće, što želi gledati. Naravno, mi bismo voljeli da svi pogledaju sve, ali evo koliko stignu, koliko žele, moći će pogledati kroz ta tri dana, to jest od petka u 16 sati kad će se prva predavanja otvoriti. Ok, dakle od petka u 16 sati kreće, da. Završava u nedjelju. Nedjelju, da. U nedjelju i u tom razdoblju se ta predavanja mogu pogledati. Da, mogu pogledati. Ok, dobro, dakle ne mogu se ni prije ni poslije, kao da je trajanje kao konferencije. Da je trajanje dobro. Konferencije.
zajednice. Dakle, treba se samo prijaviti. Interesno, što će biti sa gostima iz inozemstva koji na engleskom govore? Naravno, svi naši videi, sva predanja će biti sa titlovima. Oni koji govore na engleskom, titlovi će biti hrvatski, a za strane, naravno, naše sudionike, svi naši Hrvati koji su govorili, njihovi su titlovi na engleskom. Super, da. Odlično. Dobro, a daj nam još malo reći o nekim gostima. Može, da. Znači, osim hrvatskih gostiju, evo ove godine je specifičnost da imamo jako puno liječnika. Jako puno liječnika je pristalo. Doktorica Daniela Demikeli Vituri, zatim Katarina Dvornik, doktor Ivan Zmijanović, koji smo spominjali. Doktor Boris Ujević sam vidjela ili ne? Nije, dobro. Ovo, iako s njim isto jako lijepo surađujem. Ne, vidjela sam ga u prizivu savjesti, krivo, da. World Youth Alliance, da. I doktorica Mirjana Radan, oni što se tiče evo hrvatskih doktora, a ono što nam je posebno drago i mislimo da to je jedna velika stvar, govorit će i doktor Giuseppe Noja iz Italije, koji je stručnjak za prenatalnu dijagnostiku. Naš Ante Čaljkušić ga je upoznao na jednoj konferenciji u Rimu, gdje on objašnjavao kako se već sada uz ovu svu modernu tehnologiju mogu liječiti djeca već u majčinom trbuhu. Znači, naravno, nije pobačaj rješenje, nego se te neke bolesti i neke stvari zbog kojih, nažalost, majke pobace djecu, zapravo se mogu izliječiti ili barem pokušati izliječiti. Tako da će on imati dva čak predavanja gdje će govoriti o toj prenatalnoj dijagnostici i prenatalnom liječenju. Osim liječnika, tu će biti bioetičari, naš profesor doktor znanosti Josip Markotić, on će govoriti o toj bioetičkoj strani. Od strani govornika Johana Alvarez, koja je iz 40 dana za život Kolumbija, koja ima fantastično svjedočanstvo i vjerujem da će se svima svidjeti. Iz SAD-a dvije čak gospođe žene govornice će govoriti. Jedna je Cynthia Morales, koja je glavna producentica jednog filma, koja, evo, neću reći sve detalje, koji će se isto moći pogledati tijekom konferencije. Ona će imati kratki uvod u to i zašto uopće pokrenula i onda taj film. I Lynn Grandon, koja će u dva predavanja, nju smo evo zamolili da govori o kontracepciji i ona će govoriti o tome. Tako da imamo zaista evo i iz Londona, i iz Nigerije još govornika, trebalo bi nabrajanje, ali sa svih strana. Pa da, mislim, evo u jednom formatu koji je u stvari kratak, svatko može odvojiti nešto vremena. Podsjećamo da oni iz Slavonskog Broda ne gledaju u ovu subotu u 11 sati za vrijeme hoda. Znači, nek napravi stanku 2 sata i nek odu u Slavonskom Brodu na hod, ali svako može produbiti svoje znanje i upoznati i sagledati i promišljati iz različitih uglova. Ono što je doista sada nekako jača kroz sve ove pokrete za život je sudjelovanje muškaraca i naglašavanje te uloge muškarca. Vi isto tako imate, pokrenuli ste program jedan za muškarce. Da, imamo portal Muževni budite i cijeli taj program i jačanje muškaraca, zato što nam se obraćalo, kao što sam spominjala, i za program iseljenje očeva srca za muškarce koji imaju ranu, to jest očeve koji imaju ranu pobačaja. Tako nam se javljalo i dosta muškaraca, onda smo nekako htjeli osnažiti očeve, jer smo shvatili iz razgovora s majkama da je otac negdje blizu ili da je dao podršku, da je rekao evo ja sam tu, ja ću se brinuti za to dijete, ja ću se brinuti za tebe, nemoj brinuti. Puno se pobačaja i to velik dio pobačaja koji evo i zapravo situacije u kojima su naše majke ne bi dogodilo, ne bi bile tako kritične. I onda smo kroz evo taj program Muževni budite, koji vodi naš Krunoslav Puškar, isto član udruge, pokrenuli taj isto i portal i uskoro će biti i evo ovim putem najavljam još druga konferencija baš za muškarce, Budi muškarac, koja će evo pokušati kroz različite teme osnažiti očeve i muškarce za tu njihovu pravu ulogu. Pa da, ali doista zanimljivo je taj trend kada se govori na primjer o neplaćanju alimentacije. Dakle, danas nažalost zbog u slučajevima rastava, dakle, imamo u Hrvatskoj jedan od problema jest da se u jednom dijelu slučajeva ne uspijeva naplatiti alimentacija od očeva, dakle ne uspijeva se osigurati da oni osiguravaju financijsku pomoć majci, odnosno svoje djeci koja, ako ona žive s majkom. I ta je u stvari ta neodgovornost prema djeci je u društvu osuđena. Onda to svi ćemo govoriti o tome da to nije u redu. A ovaj aspekt, dakle, kad muškarac kaže ali ja želim sudjelovati u odluci o životu mog djeteta, ja imam pravo, to je i moje dijete, onda se ta pozicija se, isti oni koji kritiziraju da muškarac ne plaća alimentaciju, kao otac,
ovdje ne priznaju da on kao otac ima, bi trebao imati pravo sudjelovati u takvoj odluci. Da, otac isto gubi dijete ako se dogodi pobačaj i spontani. Znači, moj muž je izgubio svoju djecu. Tako on ih isto bio sa mnom. Sina i kćer, da, i on je bio sa mnom na porodu. On je njih isto držao. Oni su njegova djeca. Pa kao što su i djeca kod muškarca, evo, koji nažalost dogodi se da nema uopće tu mogućnost reći svoje mišljenje. I tu mu se oduzme, što je evo naš Krunoslav isto svjedočio nedavno, oduzme mu se ta uloga zaštitnika, zaštitnika te svoje žene, majke svoga djeteta i tog svog nerođenog djeteta. A to nas opet vraća na to koliko je važna priprema za brak i koliko je važno da mladi ljudi kada odabiru osobu s kojom žele biti zajedno u životu, da gledaš te stvari, da li vi dijelite vrijednosti. Da. Jel tako? Mislim, jel to je nešto što u stvari počneš o tom tek razmišljati u nekakvim kasnim trenucima. Da, važno je da tvoja osoba s kojom ti želiš imati obitelj, da ta osoba dijeli s tobom i vrijednosti. Ove temelj, na to je da ćemo poštivati život naše djece. Da, jel naravno, tako? Da to neće biti tema. Jel? Istina, da. Mi se ove često sjetimo, mi smo suprug i ja hodali, kako se danas kaže, samo godinu dana prije braka. I onda se, joj, pa kako smo se stigli upoznati? Stigli smo se upoznati jer smo jako puno razgovarali i on je, evo, imali... O važnim stvarima. I on je taj koji je inicirao da ajmo si postaviti pitanja koja su važna, ajmo si postaviti pitanja koja su nam bitna. Među ostalom, bismo prije braka već razgovarali što ćemo ako nam se dogodi da izgubimo bebu. Naravno da vas ništa ne može na to pripremiti, naravno, i da je to bol koja je jako velika. Ali smo mi već tada pričali o nekim osnovnim stvarima. Gdje ćemo živjeti? Što ćemo raditi na kraju krajeva? Da ćemo poštivati život naše djece. Tako je, tako. I to je, kako uvijek, ono, na kraju dođemo do tih nekih jednostavnih stvari, a koje, ako se preskoče, je doista onda niz problema se otvara, ali druga, dakle, ovo je jedan slučaj, jedna grupa su muškarci kojima njihove supruge ili partnerice ne dopuštaju dovoljno sudjelovati u odluci o zaštiti života djeteta, ali druga grupa su muškarci koji ne pruže dovoljno podrške svoje ženi ili svoje partnerici. Ili čak prisiljavaju. Ili čak tjeraju na pobačaj. Da, to je isto zapravo zanimljivo. Mislim, ono, imamo te dvojne uloge. Imamo muškarce muškarce koji tako žale za svojom djecom i koji žele pomoć, a imamo one koji evo, pritišću majke. Mislim, imali smo mi situacija gdje su nam mame dolazile, pokazivale poruke, gdje su to bile prijetnje, izbacivanje iz kuće i taj veliki pritisak i prisila da pobace dijete. Tako da različite su situacije i svaka ta zapravo situacija s kojom i mama s kojom radimo, ili majka i otac, to su individualne priče. Svih tih 100 beba do sad spašenih, svaka je baš posebna situacija. Da, ali mislim da je ovaj dio gdje radimo na u javnosti, dakle kroz različite javna djelovanja, da je tu izuzetno važno da i muškarci dobiju te sve informacije, da on ima, da on razumije kad on svojoj ženi govori da mora pobaciti, da razumije o kome govori. Da. O kome govori. Da to govori nije... o svom djetetu. Tako, u konačnici jedino je pitanje da li ono što žena nosi u svom tijelu dijete. Da li to dijete? Ako to nije dijete, ma onda se možemo oko svega variacije, možemo ne znam što dogovoriti. Ali svi znaju da je dijete, zato što su se svi medicinski, znači Ustavni sud kad je tražio od svih klinika, dobili su odgovor od ginekologa, od svih medicinskih fakulteta su dobili odgovor. Život počinje začećem i to je to. Na kraju krajeva, mi trudnoću brojimo od prvog dana zadnje menstruacije. Znači, ta dva tjedna, znači kad je još trajala menstruacija, prije ovulacije, tebi ulaze u trudnoću kao majce i to su dva tjedna. Tako je. Prema tome, da, ali mislim da je jako, da je super otvarati to pitanje i muškaraca, jer dijete ima oca i majku i ne može se to svesti samo na ženu. Kao što nije u redu, ono, u prošlosti kad govore kao da žene nisu mogle ni o čemu odlučivati. Pa mislim, prvo mogle su puno toga odlučivati, ali s druge strane, ako nije bilo u redu da muškarac samo odluči, onda nije u redu niti da sama žena, već treba biti zajednička odluka. A ako nedostaje potpora jednoga koji bi trebao poduprijeti, onda evo, možemo svi mi ući u taj prostor i pružiti podršku. Da, pa to je, svi koji su zapravo majke i očevi, koji su majke i očevi, znaju i sada kada odgajaju djecu, evo, mogu sad to reći iz svog iskustva, da moraju biti u tom zajedništu. Da, znači, mom sinu je važan i njegov otac i majka, ja. Znači, jednako smo, dok suprug nije radio, on je bio više
više s njim, ja sam mu više nekako falila. Sad dok sam ja s njim, on dočekuje oca, jedva čeka da dođe. Znači, oboje smo mu jednako važni. Drugačije će se naravno tata igrati s njim, drugačije će neke stvari raditi, a zato što smo različiti. Jednaki smo, ali smo različiti. Tako da, Ja zato imam doista toliko poštovanja prema ženama koje same, kao samohrane majke, se izbore i za svoju dijete dok im je u trbuhu i brinu se i podižu same svoju djecu. Jer je to toliko teško. Teško je bez te druge, bez mogućnosti da se savjetuješ sa, ne samo sa drugom osobom, već baš sa muškarcem, sa ocem svog djeteta. To je jedna dimenzija bez koje je doista teško podizati djecu. I svaka čast ovim ženama koje imaju snage za svoju djecu se izboriti unatoč tome što nemaju adekvatnu podršku. Ja se nekada stvarno divim i to sam znala razmišljati nekim našim mamama koje su, mislim naravno svim našim mamama, ali neke koje su same i koje su se uspjele dalje školovati. Evo mi u školovanju isto pomažemo našim mamama koje žele nastaviti školovanje, koje su uspjele se školovati, koje traže posao, jer to su neke nama koji, znači imamo tu podršku, to su neke svakodnevne stvari koje nam se čine normalne. Ali neke od njih ne mogu, ne znam, tražiti posao od tog do tog radnog vremena jer im nema tko odvesti djecu u vrtić. Nema tko dijete pričuvati. Tako da njima stvarno svaka čast, evo pa na kraju krajeva kad su one same bolesne doma, niko im ne može pomoći pričuvati djecu, one moraju i jedno i drugo. Tako, ali opet znaju i to je ta motivira ih to da razumiju vrijednost svog djeteta i razumiju da imaju ljubavi. Bore se za svoju ljubav, a ne ono da od nje odustaju. Ali ovo što si rekla, ja se uvijek sjetim te jedne situacije. Ja sam, kako mi imamo četiri sina, u 8 godina smo mi dobili dakle 4 djece, onda smo jednom sjedili u dnevnoj sobi, onda sam ja sam kuhala, a mi muž je sjedio čitao novine u sobi, a oni su sva četvorica na podu bili u sobi i oni su se tukli, naguravali su se. I ja sam, bila u svome, ja sam im trenu digla pogled, meni je to izgledalo stravično. Ej, ovaj ovoga, to je bila makljaža dole na podu, a on sjedi i čita, i fakat sjedi ko iz crtića i čita novine. Ja onom trenu, pa daj pogledaj, dečki, prestanite, a on spusti na i kaže, Željka, pa mislim, jesi ti kad vidjela Lavića u zoološkom vrtu? Mislim, koji Lavić u zoološkom vrtu? O čemu on priča? Daj, pusti, evo ja ih čuvam. On ih čuva. Ali istina je, čovjek ima 4 djeteta, dječaka, pa ne mogu ja njih kao djevojčice sada. Taj odnos da jesi vidjela Lavića, ja ih čuvam. Ok, ima je potpuno pravo i ta dimenzija je našim sinovima trebala ta dimenzija. Kad sam ja Vida par puta pitala svog supruga pa šta ste danas radili? Pa hrvali smo se. Kako misliš hrvali? Zapravo on ima 2 godine. Pa kako ste se hrvali? Lego sam na podi. Da, on je skako po meni. To je to, da. Pa da, ali to je taj jedan gdje svako unosi svoj dio i gdje je doista potrebno je to i moć sagledati, a to nije jednostavno bez da ti neko kaže. Da. Ali daj još malo da popričamo o dakle, mi možemo u onima koji ovako i onako zagovaraju pobačaj, kritiziraju i bdjenja, odnosno miroljubiva bdjenja i hod za život, kao vi samo hodate, vi samo bdijete, što uopće nije istina. Gotovo svi ljudi koje ja poznam da koordiniraju, sudjeluju u organizaciji recimo hodova, to su sve ljudi koji su aktivni u konkretnom pomaganju. Isto je tako sa ljudima koje ja znam da mole i da sudjeluju u bdjenjima, to su sve ljudi koji najkonkretniji način su spremni onda pomoći ženama. Točno, i normalno žive, znači oni imaju svoje normalne imaju poslove, svoje rade, zarađuju novac, brinu o svojim obiteljima. I onda konkretno isto pomažu. Ono što sam rekla, evo sad trenutno za 50 obitelji, što je jako velik broj. I otkad se evo dogodila ova kriza vezano za koronu, puno nas se samohranih majki javljalo. Znači, nama je prvenstveno one majke koje se nama jave da su još trudnice, to nam je nekako fokus. Ali evo sad zbog ove krize se jako puno samohranih majki javljalo ili čak obitelji koji su izgubili posao i nemaju više gdje, nemaju kako im se pomoći i onda se obrate isto nama. Tako da uvijek konkretno pomažemo koliko možemo. Mi se financiramo isto isključivo iz donacija. Tako da koliko možemo, toliko pomognemo. Ali baš sam u Osijeku sad, u subotu sam
razgovarala sa vojiteljicom Betlehema, dakle kuće njihove u Osijeku, i baš smo pričali o tome kako u stvari je dio potpore ide i treba ići upravo samohranim majkama. Da. Jer doista su one, ali one su prema istraživanjima u svim državama najranjivija skupina. Dakle, ona sad, rekla si, naravno trudnice su u fokusu, da, prvom, ali druga recimo linija, da, ranjivosti su one žene koje same podižu djecu zbog svih ovih elemenata o kojima si rekla. Mislim, da, briga o djetetu, vođenje u vrtić, plaćanje u konačnici od jedne plaće svega. Ja? I mi se zapravo i brinemo, ne samo za trudnice, to je ono što, što je, pa nekad da, nam se zna implicirati da mi samo djece rodi i to nam je važno. Je, ali mi se brinemo, evo imamo neke majke koje zbog različitih okolnosti nisu uspjele stati na noge kad je dijete nevršilo godinu dana i kad bi trebalo krenuti možda u vrtić ili nešto. Nisu uspjele, pa mi dalje uskačemo kada, naravno, je potrebno. Naravno, ostaćemo uz tu majku. Mi, nama je cilj, a i njoj je cilj, svakoj osobi je cilj da se osamostali, da počne sama raditi, privređivati sve, ali naravno da ju nećemo ostaviti na cesti. Na kraju krajeva imamo spašene živote koji su, znači, spašene, te mi kažemo spašene živote bebe, koji su, gdje su majke odustale od pobačaja, pa je majka možda imala spontani pobačaj. Pa nećemo nju sad, e sad ti više nisi, naravno, trudna, ajde bok. Da, pa će, njoj treba isto pomoć, njoj evo i treba možda program oprosnom oslobođenje gdje će ona proći te jednu duhovnu vježbu, gdje će naći mir, gdje će sjest sama sa sobom i isplakat se na kraju krajeva i proći tu tugu za izgubljenim djetetom. Ali kad govorimo o toj pomoći, dakle, samohranim majkama, odnosno majkama koje same podižu djecu, baš taj jedan nedostatak programa konkretnih unutar društva postoji da se tim ženama doista dade za jedan poseban status u smislu i radnog odnosa u kojem se nalaze i svega. Pa mislim, nemojš ti zatvoriti oči pred činjenicom da se ona sama brine za svoje dijete. Da. Jel tako? I da ona zapravo ne može raditi ako tako ne bude našla nešto. Ko će pomoći ako nema ako u konačnici vrtić koji radi popodne, ako ona radi u šihtama ili ako ona radi noćnu smjenu. Ali ovo što kažeš, mi svi trebamo u dijelu života, smo svi trebali pomoć. Mislim, ja znam koliko je meni pomogla moja svekrva, koliko mi je pomogla moja majka uz mog muža, uz to što sam se sama mogla organizirati. I to je jedno vrijeme gdje trebaš pomoć drugih ljudi. Sestre, braća su mi pomagali. Mislim, ono, doista mi sad zamijenimo, kroz ove aktivnosti se zamjenjuje upravo sve one koji možda ne mogu pomoći toj obitelji. Da. Jer to nije, naravno, nije za osudu, jer te majke, mi sad gledamo, kroz toliko različitih okolnosti su se dogodila se ta situacija da su one ostale same. Na kraju krajeva javljaju nam se već majke sa većom djecom, ne samo trudnice, to što sam rekla, koje su samohrane majke. To su različite životne okolnosti, zašto se dogodila ta situacija, i trebamo im pomoć, naravno, da stanu na noge i da se osamostale, a do tog perioda dok se ne osamostale pomoći ćemo koliko god možemo, i to je odgovornost na kraju krajeva cijelog društva da ta djeca mogu odrastati bezbrižno, imati bezbrižno djetinjstvo. U onom smislu osnovnom. Ali dobro, i kakav je to osjećaj znati da, evo, da vaše aktivnosti, da su vaše aktivnosti doprinijele tome da barem najmanje za ono što znate 100 djece u Hrvatskoj živo danas, radi, a koji ne bi bili živi, da njihove majke su upoznale svoju djecu, zagrlile ih, poljubile. A to je jedan predivan osjećaj, pogotovo držati tu djecu u rukama. Imamo jedan zid sad u uredu u Zagrebu, u Centru za život u Zagrebu, na koji smo stavile fotografije, kad smo uređivali fotografije te djece, i mislim, to je, zapravo ste vi dio tog života kada se taj život spasi. Jer vi niste samo tu spasili nerođeni život, vi ste tu i za majku cijelo vrijeme. Da, vi ste ženi pomogli da ona zaštiti svoje dijete. Da, točno to. I onda zaista držati to dijete. Mislim, koliko puta smo na kraju krajeva bili u rodilištima i donosili stvari u rodilište. Još smo, suprug i ja, nismo se ni vjenčali. To mu je bilo ovako jedno ulazak u vatru kada je sa mnom sjedio ispred rađaone. Čekali smo da majka rodi, znači tu smo zaista, kad kažemo da smo tu za njih, stvarno smo tu za njih, pa ako treba doći ću pred rađaonu ili ući u rađaonu kada je to potrebno. Naravno da mi imamo i svoje obitelji, svoje živote, to je tako jasno, ali ako je neka hitna situacija, mi se uvijek javimo na telefon, imamo dežurne telefone, imamo zaista predivne ljude, volontere koji tu će biti i za svaku majku, i onda naravno i za to dijete, se i toliko djecu koju, evo, smo mogli primiti, držati, koja se sad, evo, neka
su krenula već u školu, koliko smo u Hrvatskoj djelujemo. Ali kako vi instruirate, dakle, ljude koji sudjeluju u bdjenjima, da se ponašaju u situacijama kad ih se napada? Imam dojam da je to sad malo oslabilo, ali u jednom periodu je doista bilo intenzivnih napada, iznošenja neistina o ljudima koji mole i bdiju. Evo, pa kako? Pa naše bdjenje, kako se kaže, miroljubivo, i naši svi ljudi koji dolaze na bdjenje, oni znaju da na provokacije ne odgovaraju i zapravo dolaze već s tim nekakvim mirom i miroljubivo. Postoji ta jedan izjava o miroljubivu, ljubivom bdjenju, koji oni potpisuju, ne zato što su oni agresivni, nego evo da pročitaju, da posvijeste da su tu došli u miru, i zaista to uvijek funkcionira. Mislim, ti napadi se ono mijenjaju iz kampanje u kampanju, nekad bude jači, nekad više. Evo sad smo imali u zadnjoj kampanji nekoliko krađa naših transparenata. Nemoj zafrkavati, to je ozbiljno. Došli bi i ukrali vam transparent. Da, ali evo, mislim, neka bude njima na blagoslov, jer tamo mogu pročitati samo istine. Tako je. I činjenice, osobito ovaj naš broj koji stoji, na kojem piše trudna si, trebaš pomoć, i možeš nazvat taj broj. Tako da nama se žene ne moraju obratiti na mjesto bdjenja, mogu doslovno prepisati broj, nazvati, diskretno, potpuno doći na razgovor. Imamo i centre za život u 5 hrvatskih gradova, što je isto nam je jako drago. Prošle godine smo otvorili, osim znači Zagreba, prošle godine otvoren Split, a ove godine čak u 3 nova grada, Zadar, Vinkovci i Vukovar, jer zaista nam se pokazala ta jedna velika potreba da ne samo da imamo svoje urede, nego baš da majke mogu doći na savjetovanje, da mogu doći razgovarati. I to ne kažem samo majke koje su sad trudne, nego možda koje nose ranu pobačaja ili na bilo ili koji naš program. Ili koje su poteškoćama sa svojom malom djecom. Da, tako. Da, znači mogu doći, evo baš naša Dijana kaže često, toliko se zapravo naučila i izučila u tome i tim razgovorima, da sad već dijeli ne samo savjete vezano za trudnoću, ne vezano za to, nego evo i parovi i tako znaju doći i razgovarati, ali to je jedna sigurna oaza ljudima gdje oni mogu diskretno, bez ikakve pompe, doći, dobiti mir, dobiti savjet. Tako da imamo te centre za život. A da se vratim na miroljubivo bdjenje, znači svi naši molitelji, mi kažemo molitelji, zapravo su volonteri koji dođu na bdjenje, miroljubivo stoje tamo, bdiju, mole, ovisi što žele, i ako im se netko obrati, naprimjer neka majka za pomoć, uvijek imaju taj dežurni broj koji oni mogu dati toj majici, naravno prvi koji će porazgovarati s majkama i očevima, ali da će uvijek broj, znači kome se obratiti. Svaki tim na kraju krajeva ima osobu koja je za medije zadužena, gdje ako baš dođe netko pitati, vrlo rado ćemo se odazvati, vrlo rado reći što činimo i kako činimo. Tako da i našim volonterima smo, koji dolaze ispred bolnice, osigurali to da mogu mirno moliti, da oni mogu biti u miru, a naravno i da su oni miroljubivi. Tako je, pa da, i u krajnjoj liniji da čovjek se nauči s jedne strane dalje biti proaktivan, stajati iza onog i boriti se za onakvo društvo kako smatra da hrvatsko društvo treba biti, a istovremeno to činiti u skladu sa svojim vrijednostima, mirno i lijepo da si ti. Da. Nekad ono je kao, nekad ljudi interpretiraju kao, pa vi ste vjernici, ne morate vi to raditi u društvu. Ne, pa to je baš obaveza ljudi koji jesu vjernici, je djelovati. Je? Da, naravno, znači mi u skladu s onim što vjerujemo, ali ne samo što vjerujemo mi, nego što jesu znanstvene činjenice. Što jesu, tako je. I što je istina, tako i djelujemo. Ne prilazimo nikog, ne vučemo, nikog ne maltretiramo. Naravno da imamo i tribine i edukacije i svašta nešto, ali to je jedan drugi aspekt djelovanja, i to je taj treći stup inicijative koji još nisam spomenula, to je osvješćivanje lokalne zajednice. I na primjer ova konferencija koja će se održati je jedan vid edukacije, a osvješćivanje lokalne zajednice kad mi dođemo na primjer u župu, pa u župnim oglasima župnik pročita, ili mi imamo štand ili podijelimo letke. Znači to je sve osvješćivanje ljudi o tome kada počinje život i sve što radimo. Ali zanimljivo mi ono, dakle, s jedne strane da, postoje žene, postoje obitelji koje su u potrebi, mladi parovi koji trebaju pomoć. Ali to je jedna skupina, ali jedan veliki dio ljudi koji se odlučuju na pobačaj, u stvari nisu, jedan dio nije u ekonomskoj potrebi, već se nalazi već u stvari na listi prioriteta i jasnoće onoga što je njima važno za život, nije na dovoljno visoko mjesto postavljeno dijete, često zato jer niti ne znaju činjenice o djetetu, jel tako? Ali to je isto, zbog toga je važno to
djelovanje u javnosti. Da, da se osvijesti zapravo ljudima i da se promijeni na kraju krajeva ta srca tako i svijest što smo pričali na početku. Tako jer je. Taj jedan dio možda je manje statistički, ali moramo uzeti u obzir da se po statistici najčešće pobaci treće dijete tako u je. Brakovima, znači tako u obiteljima je. I to je statistički, evo što to piše tako, i u svake godine. To su godine, žene ispunjavajući. Da, da koje, i to svake godine vidimo u izvještajima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kada se govori o broju pobačaja, ista ta statistika uvijek. Znači to nisu maloljetnice što se stalno govori u javnosti, to nisu silovane žene da, koje stalno da. Jadne koriste u tim u nedostatku argumenata. Suočeni sa znanošću i nedostatkom argumenata, to me toliko smeta da se te žene, sirote, koje su pretrpile takvo strašno nasilje kao silovanje, se onda koristi kao argument za pobačaj. Da. Dakle, za novo nasilje. Da, da jer mi znamo reći ta trauma silovanja, ona se ne može izliječiti traumom pobačaja. Tako je. I imamo i majke kojima smo pomogli, koje su tako silovane, začele tako i koje su nakon su rodile djete kojima nikad nije bilo žao što su rodile djecu. Također imamo na kraju krajeva prijatelje koji tako su začeti silovanjem, pa nitko od nas ne bi danas rekao, aha, na tebi piše, to ti si tako je. Začet. Ne, oni su sretni tako što su živi i što mogu živjeti i djelovati i raditi u društvu. Tako, tako da, naravno, što se tiče evo te statistike, znači najviše se pobasi to treće dijete u braku. U braku. Da. I to je ono gdje u principu, dakle gdje računamo, brak se smatra najstabilnijom zajednicom da. Koja postoji, jel? Prema tome gdje ljudi izabiru ući u zajednicu, dakle najstabilnijim oblikom zajedničkog života da. I to statistike sve opet potvrđuju da je to najstabilniji oblik zajedničkog života, brak i u toj zajednici, dakle oko trećeg djeteta dakle nema. I tu je potrebno da razgovarati. Da, jako puno razgovarati. Nama, evo, naša situacija tako udruga djeluje da nam više dolaze te majke koje su pod pritiskom, pod prisilom. Jednostavno tako djelujemo i tako radimo. Ali ovaj manji dio što kao manje da. Statistički da nije zbog financija, nego evo zbog nekih drugih stvari, dogodi nam se da tu i tamo i razgovaramo i s majkom koja evo tako razmišlja, pa je meni to sad ne treba, neću moći završiti školu, neću moći nešto. Ili neću moći nešto da. Na poslu radit ću, imat ću problema oko. Ja mislim da je taj element isto važan u društvu. Stalno naglašavati da su u stvari radna prava žena. To je najčešći problem kršenja prava žena da koriste porodiljni, da se da. Mogu vratiti na isto radno mjesto, da. A ne da ti na kraju te neko degradira, da. Cijeli život gradiš svoj posao, onda te gnjave kad odlučiš roditi još jedno da. Dijete. A to je da. Ponovno pritisak. Opet pritisak, da, to je ponovno slažem pritisak, se. Da, koji prisilo, žene toliko da. Niti ne navode, jer da. Ga niti ne često niti da. Ne posvješćuju. Ali u stvari kada imaš, meni jedna moja prijateljica bila ispričala nedavno, čovječe, ona na specijalizaciji, prvo završiš medicinu, onda ideš na specijalizaciju, onda na specijalizaciji kad je rekla šefu da je trudna, on je pita, pa zar sada? Pa ono je li, al kada? Mislim, kad bi ja trebala roditi dijete? Imam sada skoro 30 godina, željeli bismo imati dijete. Dakle, ti svi pritisci su u stvari ne doprinose prihvaćanju najljepšeg dana. Da, pa ti ćeš bolje kod liječnice znati onaj biološki dio. Biološki je najbolje za ženu da prvo dijete rodi do 25. godine, koliko tako ja znam. I to se uči, mislim, pa i u biologiji. Pa naravno, to se, tako da, na faktu se to da. Uči. Ali ta se sad granica je. Toliko pomaknula i zbog tih dugačkih školovanja i zbog svega traženja posla, gdje se ljudi boje na kraju krajeva što će se dogoditi, a i ovo što, evo kažem, mi više viđamo kroz rad u udruzi i zbog tih financija i straha što će biti sutra, odluče na koncu i ako ostanu trudni, pobaciti dijete. A žalosno, evo i tužno, mi imamo još jedan program koji se zove Vikend srca Marina za supružnike koji ne mogu imati djecu. Pa da, s druge strane. S druge strane ima toliko supružnika koji ne mogu imati djecu. Iz toga evo vikenda se razvila jedna zajednica koja se zove Josipove, koje su zapravo posvajateljice, majke posvajateljice i udomiteljice. Da, i to je isto evo jedna posebna tema, to posvajanje. Evo ove godine ćemo na konferenciji imati dva svjedočanstva parova koji su prošli Vikend srca Marina, a koji su posvojili djecu kasnije. To je isto jako dugačka procedura, tako da... Ma nažalost, cijela ta priča sa udomljavanjem, posvajanjem, toliko ju je preuzeo LGBT, lobisti su ju preuzeli, umjesto da se ta tema doista
da bude, da se poboljša proces posvajanja i udomljavanja djece, da. Kako bi toliki brojni muškarci i žene koji žele imati djecu, kako bi ih mogli dobiti. Ali dobro, evo, puno ti hvala evo, na ovom razgovor. Mislim da smo tek dodirnule neke od toga, toliko aktivnosti, toliko stvari kojima se u stvari nastojimo u našem društvu osnažiti žene, jel tako? Da. Pa da imaju djecu. Meni uvijek toliko krivo, toliko mi je krivo kada žene zbog ovog biološkog, dakle, svojih ograničenja, recimo, da ne možeš imati djecu kad god želiš, kroz određeno vremensko razdoblje. Toliko žena kad dođu u vrijeme kad više ne mogu imati djecu. Da. Onda kad pogledaju natrag im bude krivo, da nisu imale barem još jedno. To isto istraživanje, profesor Akrap jednom govori o tom, da istraživanja pokazuju da žene u prosjeku uvijek žale, koliko god da imaju djece, da nisu imale jedno više. Dakle, ako ima dvoje, joj žao da nisam imala treće, ili ako imaš jedno, pa žao mi sad da nisam im... I to je šteta. Žao bi mi bilo ono kad pogledaš u natrag, kaš joj. Da, pa nažalost, da, to je ta jedna slika koja nam se evo pokazuje u dječjim udžbenicima i svugdje. Da. Mama, tata i dvoje djece. Da. I to ono, curica i dečko, to je idealno. Da. I onda zapravo, evo, to možda treće dijete je posvjesno i žrtva toga, tih slikica, gdje je evo savršena obitelj, majka, otac i dvoje djece. Da. A svako dijete je toliko nevjerojasno. Da, i toliko posebno, i svako od njih nešto novo donese. Tako i evo, ne kaže se ono uzalu da svako dijete dođe s koricom kruha, jer mi vjerujemo, evo, čvrsto kao vjernici, da Bog uvijek providi. Evo, ja to mogu posvjedočiti i suprugi iz svog života, koliko nam je puta providio neke situacije gdje smo mislili, ajme, kako ćemo nešto, a na koncu su se evo dogodile djeca su nam motivator. Pa da, naravno. Toliko toga u životu napraviš upravo zato, jer si za njih odgovoran, jer želiš njima omogućiti, želiš njima dati da kroz život hodaju na dobar način. Naravno, jel? Tako da treba uzeti u obzir sve faktore. Evo, puno ti hvala evo, na ovom razgovoru, Petra. Baš mi je drago da smo mogle ove teme otvoriti, a bit će još prilike u budućnosti. Hvala i puno uspjeha na konferenciji. Evo, hvala, ja ću isto pronaći svoje vrijeme da se ulogiram. Može. I da čujem, zainteresirala si me. Evo, drago mi je, evo, nadam se da sam i gledatelje. Hvala na pozivu. Evo, hvala tebi, vama, dragi gledatelji, hvala da ste nas pratili i pozdravljam vas do sljedeće prilike.